Dobar dan, dragi gledatelji. Ponovo sam s vama u emisiji Student Info. Junu Potkivano, ako sam dobro izgovorio, kako bi nas pozdravili naši dragi susjedi Mađari, a zašto baš oni, bit ću malo više riječi kasnije. Sljedeći prilog pripremili su naše kolege sa Filozofskog fakulteta koji će nam u nastavku predstaviti katedru za mađarski i oni su se jako napatili, ali im bio jako zanimljiv snimanje ovog priloga, pa Zanimljivo je što će ovaj prilog biti i ocijenjen. Naime, kolege su osim za svoju nastavu i za naš prilog pripremali za potrebe studija. Točnije, unutar kolegije metodika nastave književnosti, čiji je mentor Jakov Sablić. Pa pogledamo jesu li uspješno odradili svoj zadatak. Mi se nalazimo ispred Filozofskog fakulteta u Osijeku i danas ćemo vam predstaviti katedru mađarskog jezika, ali za početak ćemo se mi predstaviti. Reni Vodjok. Marija Vodjok. Matea Vodjok. Studiranje mađarskog jezika na visokoobrazovnim institucijama u Hrvatskoj bilo je do 2007. godine moguće jedino na katedri za hungarologiju Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, a kao strani jezik mogao se učiti na tečajevima koje je održavao lektor za mađarski jezik Sveučilišta u Osijeku. U edukaciji mađarske manjine, kao i većinskog naroda, približavanjem Europskoj uniji postojale su potrebe šireg dometa od navedenog. Stvaranjem studija mađarskog jezika i književnosti na Filozofskom fakultetu u Osijeku stvorila se mogućnost stjecanja fakultetske diplome na mađarskom jeziku, što će dodatno pomoći razvijanju prekogranične kulturno-obrazovne suradnje između Mađarske i Hrvatske kao i mobilnosti studenata u zemlji i inozemstvu. Katedra se sastoji od 7 profesora i još nekoliko vanjskih suradnika koji su uglavnom profesori Filozofskog fakulteta u Pečuhu s kojim Osječki fakultet surađuje. Nalazim se unutar Filozofskog fakulteta na prvom katu gdje Mađarska katedra naravno ima svoje prostore, pa ćemo malo obići njezin pano, vidjet ćemo gdje se nalazi, pa da vidimo što tu ima sve. Evo ovako, ovdje imamo jedan pano gdje tu su izvješeni te nekakve stvari koje su vezane uz nedavne događaje, odnosno mađarske blagdane i slične stvari. Imamo ovdje, vidimo Zrinji Mikluša, odnosno Nikolu Zrinskoga, dakle vjerujemo, znamo tko je on, tko je bio, što je napisao. Dakle, on je u Mađarskoj jedan vrlo popularan pjesnik. Dakle, imamo tu nešto o 1. maju, o navikama za 1. maj, zatim majči dan i slične stvari. Ovdje imamo pak neke mađarske pjesnike, dakle neke popularne. Jedan od njih je Rodnuti Mikluš, Beženji Daniel, Vojdo Janoš, Bočanji Janoš i neke njihove pjesme. To su uglavnom jedne od najpopularnijih. Katedra za mađarski jezik i književnost surađuje s brojnim fakultetima u Mađarskoj, osobito s Filozofskim fakultetom u Pečuhu, te je na taj način studentima omogućeno iskustvo brojnih razmjena te ljetnih škola. Popričat ćemo s jednom od studentica koja je prošli semestar provela u Mađarskoj na Erasmus razmjeni. S nama je Ana. Bok, Ana. Reci nam, gdje si bila prošli semestar? Bila sam na Erasmus razmjeni studenata u Mađarskoj u Pečuhu. Kako to da si odabrala upravo Pečuh? Pa kada sam se prijavljivala, imala sam izbor izabrati dva grada u Mađarskoj. Izabrala sam Pečuh i Budimpeštu, s obzirom da tamo osim katedre za mađarski jezik i književnost ima i katedra za hrvatski jezik i književnost, što je meni bilo osobito važno jer osim mađarskog studiram i hrvatski. I nakon što sam se prijavila, to je završio proces prijave, ubrzo su mi poslali prihvatno pismo iz Pečuha, tako da sam onda otišla tamo. U redu, a reci nam, je li ti to iskustvo Erasmus mobilnosti pomoglo u daljem učenju mađarskog jezika? Da, svakako da je. Puno toga sam naučila i usavršila svoje znanje mađarskog jezika i u biti to je bio i prvi pravi razlog zapravo zašto sam upravo se odlučila na razmjenu u Mađarskoj. U redu, i reci nam za kraj što bi istaknula kao ono najzanimljivije što ti se dogodilo u Pečuhu? Pa osim što sam, znači, upoznala mađarsku kulturu i jezik, što je bilo vrlo korisno za mene, zanimljivo je bilo to što sam upoznala ljude iz različitih dijelova svijeta i stekla neka nova prijateljstva i svakako svima bih preporučila da ukoliko im se ukaže prilika da se prijave na razmjenu i odu tamo, jer to je uistinu jedno prelijepo iskustvo. Kako naši studenti odlaze u Mađarsku, osobito kao što smo i čuli u Pečuh na razmjene, tako i mađarski studenti dolaze u Osijek. S nama je Dora. Dora će nam se sama predstaviti.
Ja se zovem Dora Zizov, ja sam iz Mađarske, živim na južnom dijelu Mađarske i studiram hrvatski jezik i književnost u Pečuhu na kroatistici. Možeš li nam reći zašto si odabrala baš Osijek kao grad u koji ćeš doći na razmjenu? Inače mi jako se sviđalo i prije kad sam preputovala i mislila sam da to je blizu k nama i bilo šta se desi mogu se vratiti u Mađarskoj i moji može se vratiti ovdje, ali što više sam ostala i putovala oko Osijeka, što to više mi se sviđalo, da. Jesi li imala možda nekih problema, što bi najviše istaknula u Osijeku? Pa ne bi rekla. Uvijek su mi pomogli ili prijatelji ili iz faksa, tako da mi je bilo jako lijepo. I ja bi još ostala. Hvala, Dora. Počela učiti mađarski godinu dana prije nego što sam upisala ovaj faks, tako da sam na početku bila u maloj prednosti i bilo je jako lagano i zanimljivo. A sad se atmosfera zahuktala, ali dalje je zanimljivo. Ej, čao Renči! Ej, Drinka, gdje si? Evo me. Ti je na ovom faksu isto? Pa da. Što studiraš? Mađarski. Mađarski, daj! Domovitski Atila Valjuka, piči je djetem komunikaciju tam si kiruju. Zovem se Atila Dubovicki, radim na katedri za komunikaciju na sveučilištu u Pečuhu. 3 godine dolazim predavati na sveučilište Josipa Jure Štosmero. Pozvali su me kako bih predavao multimediju, što nije lako, naprotiv, dosta je teško nekoliko sati ispredavati i održati takav praktičan sat. Ranije je predmet bio podijeljen na 2 semestra, tada smo u prvom semestru obrađivali teoriju, a u drugom smo semestru održavali terensku nastavu na kojoj smo snimali ili smo radili pomoću Photoshop softvera, igrali se. One što smatram važnim na ovom predmetu fotografska antologija. Pokušavam potaknuti studente da kod kuće zavire u stare ladice svojih baka i iznesu stare obiteljske fotografije. Premda ne bismo rekli kako postoji mnogo ljudi koji zna mađarski, no to nije uvijek tako. Na našem fakultetu primjerice radi jedna osoba koja zna mađarski. Hoći im nahtegat? Žol svačora valjok, sjestok. Možeš li nam reći gdje si naučio mađarski? Pa mađarski sam naučio za vrijeme svog studiranja, što nije bilo tako davno. Proveo sam znači godinu dana, odnosno 2 semestra u Pečuhu na Erasmus razmjeni i tamo sam znači stekao određene osnove mađarskog, što je stvarno mi pomoglo mnogo u mom obrazovanju i mome životu. Dakle, svakako bih predložio taj odlazak u inozemstvo, dakle, boravak u Pečuhu onome ko želi naučiti mađarski? Naravno, to je bilo izrazito pozitivno iskustvo i svakako bih preporučio svima, zato što se jezik najbolje uči u znači sredini gdje se taj jezik govori i to mi je uvelike pomoglo da znači unaprijedim svoje znanje mađarskog i da na taj način mogu komunicirati sa svojom obitelji ili sa ostalim Mađarima i slično. Dakle, znanje mađarskog jezika je svakako korisno? Naravno, znanje mađarskog jezika je svakako korisno, zato što je to jedan zanimljiv i lijep jezik, bez obzira što možda se ljudima čini da je težak. Kada krenete u učenje tog jezika, shvatite da zapravo to sve ima smisla i to je stvarno jedan lijep i ovako zanimljiv jezik. Može li još samo pozdrav našim gledateljima, naravno na mađarskom? Kusunama nizišt, sijastok mindenkinek, hello. I na kraju našeg priloga. Remijuk, hvala mi ujo, tutak menga zesik i molja ton cikril. Što je u prijevodu? Nadamo se da ste saznali nešto više o našoj katedri mađarskog jezika. I rotko za tog bera o ton cikro, tonu i o tog moljeru, iznisite go zestivin futu student info mil short. Upišite ovaj smjer, učite mađarski jezik i gledajte student info na slavonskoj televiziji. Sijastok. Šta ti kažeš na mađarski? Pa ja mislim da ga nikada ne bi studirala. Ja mislim da ga nikada ne bi naučio. A studirati lakše meni se čini nego naučiti. Ali evo kako to obično bude. Mi smo vam opet doveli 2 gosta na današnju emisiju. S nama su danas Dalibor Tufeković i Šima Grgić. Dečki, dobar dan, želim. Dobar dan. Pa evo, možete nam se predstaviti zašto smo vas doveli? Evo ovako, ja sam Dalibor Tufeković, predsjednik Poljoprivrednog fakulteta u Osijeku i jučer novo izabrani predsjednik sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera.
čestitamo na tome. Hvala. Kolega Šimo će se sam predstaviti. Ja sam Šimo Grgić, također student poljoprivrednog fakulteta. Peta godina smjer agroekonomika i član studentskog zbora na poljoprivrednom fakultetu. Možete li nam reći zašto smo vas pozvali, kada se to održava roštiljada, gdje i zašto? Evo ovako, znači, prva stvar da se zahvalim što ste nas ugostili, znači vezano za studentsku roštiljadu. Kao što ste već upoznati, ovo je već treća studentska roštiljada, znači ovo već postaje prava tradicija i jedna velika studentska priča. Sama studentska roštiljada je trebala biti održana prošli četvrtak, ali nažalost zbog oborina i jakih pljuskova morali smo ju otkazati, to jest prebaciti na ovaj četvrtak. Roštiljada će se održati znači 28.5. ovaj četvrtak od 12 sati do 2 ujutru. Podijeljena je u dva dijela, znači prvi dio je natjecateljski dio, drugi dio je zabavni dio. Sama roštiljada kreće u 12 sati i počinje znači sa prijavom timova na punktove gdje će oni zauzeti svoje startne pozicije. Sama roštiljada je zamišljena kao jedan različiti četvrtak od ostalih. Znači stalno se govori kako studenti četvrtkom samo izlaze, piju, samo su po klubovima. Mi želimo s ovim pokazati da to nije tako. Znači, studenti se znaju i družiti, znaju zajedno provoditi svoje slobodno vrijeme. Svatko onaj ko bude došao na livadu sutra, znači i vidio na koji način studenti funkcioniraju, vidjet će da se studenti druže, da zajedno pjevaju, da igraju belu. Znači, cjelodnevno druženje na livadi i ono što najbitnije na zraku. Jedan dan zaborave na sve svoje obaveze i da jedan dan se posvete nečem drugačijem. Znači počeš od 12 sati, traje do 2 sata poslije ponoći, tako s tim da, ajmo reći, to natjecanje u roštilju je, ako se ne varam, do 6 sati. Tako je, znači u 6 sati će biti proglašenje pobjednika. Imamo 12 ekipa. Ove godine smo čak napravili iznenađenje pa smo, kako se priključio Elektrotehnički fakultet u organizaciju, dozvolili smo im još dvije ekipe. Tako da imamo 14 natjecateljskih ekipa, što je do sad najviše ove dvije studentske roštiljade. Prva je bila 10, druga je bila 12, evo ovaj puta je 14. Također povećali smo i količinu mesa koju će sami natjecatelji dobiti. Ono što je bitno za napomenuti od samih pravila roštiljade i po čemu je ona tako jedinstvena, to je da oni od nas dobivaju meso i dobivaju od nas drva za potpalu. Oni nose svoje roštilje, svoj ugljen, svoje začine. Imaju svi jednako vremena za pripremu toga roštilja, znači oni to meso moraju nasoliti, moraju staviti začine, aromatizirati ga i onda svi u 2 sata kreću paliti vatru. To je onaj zapravo dio koji je najzabavniji, gdje studenti se ne mogu baš dobro snaći sa paljenjem vatre, neki imaju problema, ne mogu paliti u paljač, neki nemaju šibicu. Tako da, poučeni iskustvom iz ove dvije roštiljade, na prvoj roštiljade kada smo bili... Pomoći sa strane nema, jel tako? Ima. Ima? Ima. To sam baš sad htio napomenuti. Kada je bila prva studentska roštiljada, pobjedu su odnijele djevojke, što je fascinantno. Znači, bile su doslovno dvije ekipe djevojaka i ženska ekipa je odnijela prvo mjesto, a na početku jadne nisu mogle ni vatru upaliti. Znači, dečki su im upalili vatru, na kraju su potugle konkurenciju, ukrasile taj tanjur najbolje, napravile najbolje roštilje i osvojile prvo mjesto. Prošle godine također su osvojile djevojke. Evo, ja se nadam da ove godine će napokon jedna muška ekipa osvojiti roštiljadu. Pa, ja se isto nadam da već prebacimo malo i mi. Treća sreća. Treća sreća, tako da. Pitanje, znači, što se tiče tog mesa i te same pripreme, to su ta prva dva sata ulaze, znači, u to, a nakon toga ide, znači, samo natjecanje, samo pečenje mesa. Koliko imaju uopće natjecatelji vremena za pripremu? Znači, u 12 sati kada oni zauzmu svoje mjesta, postave roštilje i sve ostalo, oni od nas dobiju svi jednaku količinu mesa. Nećemo im odmah dati svo meso. Znači, cilj je u tome da vidimo kako se snalaze u nekim situacijama. Mi ćemo njima s vremenom dodavati mesa što više da bude zabavnije, ali će im se vatra gasiti. Tako da vidimo koliko su spremni da to meso ne smije biti žilavo. Jer uvijek ono prvo meso koje oni ispeku, oni to pojedu tamo. Znači, bitno da žiri dobije tanjur koji je ukrašen i koji ima lijep okus. Znači, tamo je, žiri će biti jako kritičan ove godine kao i svih ovih godina do sada. Što se tiče same pripreme mesa, znači od 12 sati, znači od podne do 2 oni imaju vremena za začiniti to sve i upaliti roštilj. Na znak voditelja i znak trube u 2 sata pale se roštilji i svi kreću u isto vrijeme roštiljati. Znači uvijek bude neko ko kasni ili neko ko ranije upali vatru, ali mi mu tu vatru ugasimo. Tako da mora biti... Nekom se samo ugasi vatru, tako da mora ponuditi. Nadamo se da će kiša izbjeći taj dan i da će se znači sam event i održati. Ovaj puta ništa nije smjelo poći po zlu. Mi smo zvali i aerodrom, pitali smo znači i meteorološke stanice kakvo vrijeme se najavljuje. Najavljuje se ugodnih 20 stupnjeva, sunce, tako da ne bi trebalo biti problema s nikakvom kišom. U slučaju kiše, naravno, tu je šator. Znači, svaki natjecatelj će ispod svog roštilja ima suncobran. Znači, ništa se nije dozvolilo da se taj događaj uništi. Tako da sav rizik je smanjen na minimum.
A koji su glavni organizatori roštiljade? Ovako, inicijativa sama je krenula od Poljoprivrednog fakulteta u Osijeku i Prehrambeno-tehnološkog fakulteta. Znači oni su idejni začetnici toga. Evo sa godinama su nam se priključivali fakulteti, tako da evo sada je već ta brojka na 5. Znači trenutno u organizaciji je Poljoprivredni fakultet Osijek, Prehrambeno-tehnološki fakultet Osijek, Građevinski fakultet, Elektrotehnički i Ekonomski fakultet Osijek. Također ono što nam je jako drago, ove godine uživamo u punoj podršci sveučilišta i sveučilišnog zbora koji su nam isto izašli u susret kao sponzori preko projekata što smo uspjeli povući sredstva. Tako da evo, svake godine je to sve bolje i bolje, jača organizacija. Kao što ste mogli vidjeti na službenom događaju na Facebooku, preko 2000 studenata je potvrdilo svoj dolazak. Prošle godine ih je bilo oko 3000. Znači to mi vidimo po prodanim porcijama, otprilike koliko ljudi se nalazi na događaju. Livada će biti od 12 do 2 ujutro non stop puna. Znači ja molim još jednom građane da se strpe, moguće da će biti buke. Znači buka je neizbježna, uvijek će biti nekom kom će smetati buka, ali evo da se taj jedan dan strpe, da se ta tradicija nastavi i da svake godine imamo što bolji i bolji događaj i lijepu sliku iz Osijeka. Evo ovim prilikom isto cijelo vrijeme se spominje da je Osijek studentski grad, pa evo još jedan put, kako smo i mi sami studenti, molimo građane za razumijevanje, jer ipak je to još, to je samo jedan dan i na ovaj način potičemo ono što si napomenuo na početku, da studenti nisu samo po klubovima, nego neko neformalno druženje na livadi i slično. Tako je. Jer, kažem, konstantno se šalje nekako kriva slika o studentima. Znači, mi želimo pokazati, ovo je stvarno studentski projekt. Ovo iz ovog stoje studenti, iz ovog stoje mjeseci rada, mjeseci planiranja. Tako da mislim da ovo treba postati stvarno tradicija. Evo, kolega će vam reći nešto više, znači u onom drugom dijelu. Mi također unutar toga svega imamo igre bez granica koje se isto održavaju na toj livadi, pa će vam kolega reći na koji način to funkcionira. To su igre bez granica, povlačenje užeta, skakanje u vreći i bit će još jedan gol koji će se znači gađati s loptom kao simulacija nogometnog gola. I još se treba naglasiti da kao i dosadašnje dvije roštiljade će biti humanitarnog karaktera, znači sva pomoć koja se prikupi će udruzi za autizam i udruzi za sljepoću. Tako da iz tog aspekta molimo da se razumije jer ipak ide u humanitarne svrhe ta roštiljada. Dakle, ovo je već treća roštiljada. Kako ste zadovoljni s ovim prijašnjim, kako je bilo, kako je bila posjećenost i ostalo? Ovako, znači, nas je malo pratilo nekakav peh prilikom organizacija tih samih roštiljada. Prva studentska roštiljada kada smo organizirali, tamo se potrefilo ono sa prehranom. Onda smo tu kroz medije se provukli, nismo htjeli takvu sliku ostaviti, ali smo se provukli kroz medije kao da je to zbog poskupljenja cijena i svega ostalog. Onda je na taj način ta roštiljada otišla u medije, otišla u javnost. Tada je roštilj bio znači 5 kuna donacija, mi za zahvalu dajemo porciju roštilja. Prošle godine kada se organizirala znači druga roštiljada, tada se potrefio štrajk. Znači tada je sve učilište bilo prazno, ali to opet nije rezultiralo tome da je posjećenost bila slaba. Znači mi smo imali preko 2000 studenata konstantno. Znači to su bili redovi za roštilje. Studenti nisu stigli zaroštiljati toliko mesa koliko je navala bila. Znači ljudi stvarno su dobro karaktera, dođu, kažu evo donacija 10 kuna, daj mi samo jednu porciju roštilja. Znači to je dobrotvorni prilog koji ide u dobrotvorne svrhe i tako treba ostati. Što se tiče same roštiljade, još ono što možemo i slike vidjeti trenutno. Da, još ono što je bitno za napomenuti, nama je najbitniji taj dio što će se dogoditi sutra. Znači, poslije toga što će biti, još što je kolega rekao, znači da smo odabrali udrugu za autizam i udrugu za sljepoću, smatramo da sve te osobe znači, koje dobiju našu pomoć od toga, da nisu manje bitne. To su danas sutra, ja se nadam, naše kolege koje će također dobiti priliku da studiraju i koji će postati akademski građani. Tako da mi kao studenti želimo pokazati tu sliku humanosti prema svima i ja smatram da svi događaji u gradu Osijeku studentski koji se budu događati da bi trebali ići upravo prema tom smjeru. Humanitarne svrhe, o pomaganju, solidarnosti jednih ka drugima, jer što i sami kažeš, kažete da smo mi u konačnici svi jednog dana kolege ili na poslu ili u gradu, mi krojimo jednostavno budućnost. Tako je. Evo, mene zanima samo pitanje, znači organizacije, kako si napomenuo, prošle godine bila jako velika posjećenost, roštilj je bio sav, ajmo reći, rasprodan, odnosno, pošto nije, znači, ne kupuje se, nek se donira, napomenuo si da ove godine ste pripremili još više mesa, pa me zanima, znači, kako je tekla sama organizacija cijelog eventa, da li ste imali kakvih problema, da li ste na neke zapreke koje su se možda pojavile i prethodnih godina, pa ste ih ove godine možda teže riješili? Prve godine kada smo mi to krenuli organizirati, znači kada je krenula sama priča sa organizacijom roštiljade,
uvijek je bio najteži dio naći sponzore. Sponzore danas jako teško naći, nitko ne želi ulagati u nešto, jako malo događanja u gradu. Znači, to je prva problematika koju smo se mi susreli. Mi smo poslali na par kompanija koje se bave preradom mesa, poslali smo mailove, tražili smo kompletno njihovo sponzorstvo, međutim dobivali bi uvijek odbijenice. Sada je priča malo drugačija, sada se već nama kompanije javljaju, nude nam suradnju. Tako da što se tiče te organizacije, dosta je bilo na početku mukotrpno i dosta teško. Sada je to već ide glatko, lagano, jer smo već svi uhodani u taj posao. Što je bitno za napomenuti isto da sada nam se javljaju sponzori sa većom količinom nagrada. Cilj im je da ne samo ti natjecatelji dobiju nagrade, nego da se animiraju svi sudionici te roštiljade. Znači, svih 3000 studenata će imati priliku osvojiti nešto, natjecati se u nečem, pokazati u nečem čemu su najbolji. Znači, stvarno je svrha toga svega da su studenti taj dan u pokretu, da su na zraku, da komuniciraju, da se druže i na posljedku odnesu neku nagradu doma. A što studenti nakon roštiljade mogu očekivati od programa? Nakon studentske roštiljade koja bi trebala znači, završiti u 6 sati sa službenim proglašenjem pobjednika, gdje žiri gdje je dekan, znači dekan poljoprivrednog fakulteta, ekonomskog, elektrotehničkog, građevinskog i prehrambeno-tehnološkog, tu će biti rektor, najavljeno je i da će doći netko od predstavnika iz grada. Na samu roštiljadu oni će znači, kada probaju svo meso odlučiti o pobjedniku, nakon toga će ići tonska proba gosta večeri, znači to su tamburaški sastav Begini. Dok to bude trajalo, mi ćemo maknuti sve stolove ispod šatora da ne bi bilo štete ili nešto. Od 9 sati kreće taj zabavni program. U 9 sati kreće nastup i koncert Begina. Kao zahvala svima što su donirali u humanitarnu svrhu, mi im se odužujemo sa tim koncertom. Ja jamčim da će biti jako dobar provod i do 2 ujutro će biti zabava non stop tamo. Znači, cijeli grad studentski će biti na jednom mjestu. Što se tiče cijena, znači pića koje će se biti u ponudi? Što se tiče cijena pića, piće znači ide po okrugnim cijenama, znači 10 kuna. Mi sa tim dijelom cijena nemamo veze iz razloga što to kompanija koju smo uzeli, oni imaju svog gostitelja koji ima fiskalizaciju i sve ostalo, tako da sve cijene su 10 kuna. Ove godine Campus Cafe tamo će znači, voditi taj dio. Pivo je za 10 kuna 0,5, bambus isto 10 kuna 0,5, sokovi su isto 10 kuna. Biće šarolika ponuda, znači za svakog će biti po nešto. Također javili su nam se ljudi koji bi prodali kokice tamo. Znači studenti će stvarno imati sve na jednom mjestu, znači to će stvarno biti jedan veliki, veliki događaj. Za kraj rekli su nam, dakle, poslovni HR je objavio jedan zanimljiv članak najstresnijih poslova, od kojeg je na 6. mjestu upravo što mi sada radimo, dakle, televizija i radio, a odmah sljedeći je organizacija razno raznih događaja. Pa je li vama isto tako bilo stresno organizirati to? Pa, iskreno, kad smo počeli, zna da. Kolega sam, sve na papiru izgleda jako lijepo, sve jako lagano. Jednostavno. Da, onaj dan kad se dođe tamo i kad organizacija treba krenuti, onda je problem. Uvijek izbije nekakav problem, uvijek nešto fali, onda kreću napete, tenzije, stres i sve ostalo. Ja, on je isto toga svjestan, puno kava smo mi morali popiti da bi se smirili. Išli smo kasno spavati, ali evo, sve smo uspjeli sa svim kolegama kojima se zahvaljujem, koji su u organizaciji, svim fakultetima. Kad se posao podijeli, puno ide lakše, da. Ali je jako stresno. Jedno po jedno, pa onda to lakše. Da. I evo još za kraj jedno pitanje, da li se planira uskoro ponovo neka nova roštiljada ili će to pričekati sljedeću godinu? Nama je cilj da jedna roštiljada bude godišnje i da to na taj način ide. Biće još studentskih događanja sigurno hrpa, ali evo, roštiljada je uvod u nešto što studente treba privući na našem sveučilištu i što im treba pokazati lijepu sliku u Osijeku kao studentskom gradu. Mislim, koji nisu mislili da dođu, mislim da je sad ono pravi poziv da dođe sutra i da uveličaju svojim prisutnošću ovaj događaj. Evo, dragi naši gledatelji, pozivamo svim još jedan put da se priključite studentskoj roštiljadi. Ne sumnjam u to da će biti vrhunski, bilo je prošle godine. Dečki, zahvaljujem vam se što ste došli, želim vam puno uspjeha i nadam se da će cijeli taj event proći bez ikakvih problema, kako ste ga isplanirali i izrealizirali. Hvala vama i vidimo se na roštilju. Vidimo se. Humanitarne akcije su
jako puno studenata se ovih dana uključilo u humanitarne akcije, tako da vam najavljamo još dvije. Prva je humanitarna akcija Studenti velikog srca, vaše malo njima je puno. Dakle, pozivamo sve studente da se pridruže i podrže akciju kako bismo pomogli onima kojima je to najpotrebnije. Prikuplja se odjeća, igračke i obuća za nezbrinutu djecu iz doma klasije, a donacije će se prikupljati na Ekonomskom fakultetu u Osijeku 27., 28. i 29. svibnja u prizemlju kod dvorane 2. Ukoliko neko nije u mogućnosti dostaviti donaciju, možete kontaktirati kolegicu Francisku Sikru na Facebooku i onda će se ona dogovoriti s vama da pokupi te stvari. Najpotrebnije muška odjeća, muška obuća veličine 42 do 44, društvene igre kao na primjer karte, čuječene ljutise, lopte i slično. I dakle, oni se brinu za djecu do dobije 21 godinu, tako da znate. Sljedeće, znači, Euroconsulting Osijek, škola kreativnog pisanja. Tijekom mjeseca lipnja tvrtka Euroconsulting organizira 3 vikenda radionice iz škole kreativnog pisanja, kratka priča, terapijsko pisanje i uvod u pisanje scenarija. Prijave traju do 10. lipnja, sve dodatne informacije se mogu dobiti na mail vdaria.veg@gmail.com. Dalje je Studentsko sportsko društvo EFOS u Osijeku u suradnji sa studentskim zborom EFOS organizira humanitarni turnir u velikom nogometu. Cilj turnira je prikupiti pomoć osmeročlanoj obitelji na području Osijeka. Na turniru će se moći konzumirati donirano pivo i sokovi od strane naših pokrovitelja po nekakvim simboličnim cijenama i sav prihod ide za pomoć obitelji. Turnir će se održati 1. lipnja na pomoćnom terenu NK Elektra Limač, kraj veslačkog kluba Iktus. Tamo će biti i studenti i profesori, zaposlenici fakulteta, pa bit će jako zanimljivo. I evo još jedna najava. Umjetničko-znanstveni projekt Umjetnost kroz odgoj i obrazovanje. Umjetničke svečanosti Fakulteta za odgoj i obrazovne znanosti organiziraju se u okviru Umjetničko-znanstvenog projekta Umjetnost kroz odgoj i obrazovanje, pokrenutog na Fakultetu za odgojne i obrazovne znanosti 2015. godine. Od srijede 20. svibnja 2015. godine u 8 sati do petka 29. svibnja 2015. godine. Pa evo, ove 4 najave, malo više humanitarnog karaktera ovog tjedna, nadamo se da ćete nešto pronaći iza sebe. A sve vas koji pratite našu emisiju, pozivamo još jedanput da nam se priključite na našoj Facebook stranici, gdje možete sa svojim komentarima doprinijeti i ostvarenju i budućih emisija. Znači, predložite slobodno ukoliko imate kakvu ideju ili neku temu koju biste voljeli obraditi, jer jednostavno kao naši gosti današnji organizirate neki događaj, voli biste da dođemo popratiti vaše događanje. Obratite nam se i nadamo se da ćemo ostvariti suradnju. Evo, pozivamo da se uključite u ove humanitarne akcije, barem jednu od njih. Također profesor Sabljić, kada bude gledao naš prvi prilog, nadamo se da će biti velikodušan pri ocjenjivanju truda naših kolega. I evo, zahvaljujemo vam se što ste bili s nama u još jednoj emisiji. Pozdrav do sljedećeg puta. Pozdrav.